Puno se toga učinilo za kvalitetu njihovog života, ali na tome treba neprestano raditi. Evo, kao da si znao o čemu ćemo danas, pa onda ću ja samo kratko nadopuniti. Činjenica, napravljeno je puno, ali je jednako tako činjenica da je i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje ograničio one koji imaju pravo na ono što je, evo, tehnološki doprinos tome da kvalitetnije žive osobe s dijabetesom. Pa ćemo danas upravo o tim nekim uvjetima, o poboljšanjima i tome što možda još možemo zajednički učiniti. Ostanite, uzimam problem. Dobro vam jutro. Možda će vas zabrinuti podatak kad kažem da gotovo 80-ak ili 82 osobe dnevno u Hrvatskoj budu novo registrirane, odnosno novo oboljele kada je dijabetes u pitanju. Danas ćemo govoriti o toj bolesti s kojom se, eto, već po ovom podatku je jasno susreće veliki broj naših gledatelja. Naravno da očekujemo i vaša pitanja. Razgovarat ćemo o nečemu što će se od 1. lipnja dogoditi i u svakom slučaju kvalitetu života osoba koje su na inzulinskoj terapiji i neke od njih učiniti daleko boljom. Samu problematiku donosi naša urednica Mirela Micek, koja je posjetila obitelj Ropar iz Karlovca, koji uistinu čine sve kako bi njihovoj 17-godišnjoj, uskoro 18-godišnjoj kćeri tu kvalitetu života iz dana u dan unatoč dijabetesu učinile boljom. Problemi ipak postoje. Pogledajte. 17-godišnja Ana Ropar ima dijabetes tipa 1 i ovisna je o inzulinu. Šećerna bolest dijagnosticirana joj je mjesec dana prije 3. rođendana. Ja sam primijetila one standardne simptome, da ona, kako je bila još uvijek mala, da je više žedna, da više ide puta na WC, a s obzirom da sam i sama liječnica, možda sam odreagirala i prije nego obični ljudi, obični pod navodne znake, tako da smo to dosta rano. Ja sam kupila trakice u ljekarni i onda smo završili prvo kod nas u Karlovcu u bolnici, onda na Rebru i evo, to je sad već 15 godina. Dobra regulacija dijabetesa inzulinskom terapijom jedna je od važnijih načina prevencije komplikacija ove bolesti. Ana je kontrolira bolje otkako koristi uređaj Libre za kontinuirano mjerenje glukoze. Ja sam prije morala mjeriti na prste i preko 10 puta i onda bi me, prsti bi se znali upaliti i sve to. A sad kad imam senzor, to ne boli ništa, a inzulin si dajem uvijek, isto u nogu ili u ruku. Pa mogli bi biti malo i... Uređaj Libre sastoji se od senzora i čitača. Vodootporni senzor veličine je kovanice od 5 kuna. Bezbolno se ubada pod kožu, nosi na nadlaktici gdje i najpreciznije mjeri. Senzor očitava glukozu svake minute. Tako u danu izmjeri glukozu 1440 puta. Rok trajanja je 14 dana, nakon čega se isključuje i treba ga promijeniti. Cijena paketa prvog je 120 eura, a svaki senzor košta po 60 eura. To je on traje 2 tjedna, 28 dana je 120 eura. Tako da je to kad se prosječno nekakvi 140 eura mjesečno. Ana se uređajem koristi godinu dana. Kako se nije mogao kupiti u Hrvatskoj, nabavili su ga u inozemstvu. Ovo pomagalo bit će dostupno oboljelima na temelju potvrde na teret Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje od 1. lipnja 2018. godine. HZZO sada omogućuje djeci od 4 do 18 godina da dobiju na teret HZZO-a, što je izvrsno. Slijepim osobama i trudnicama, što je isto izvrsno, jer slijepe osobe ne mogu same očitati razinu i to da budu bolje kontrolirane. Međutim, paradoks je koji je i nas zadesio da kad Ana napuni za 2 mjeseca 18 godina, ona neće imati pravo na senzor. Znači, mi ćemo ova 2 mjeseca dobiti senzor i onda ga više, opet ćemo ga morati sami kupovati. A jedan od uvjeta da osobe starije od 18 godina dobiju senzor je da imaju zabilježene 4 hipoglikemije u bolničkim uvjetima. To
Meni kao mami koja ima 15 godina iskustva, a i kao liječnici je poprilično iracionalno. Da li to znači da nekog treba dovesti hitna u bolnicu, da li ti se trebaš hospitalizirati u bolnici pa si tamo dati više inzulina da bi imao hipoglikemiju. Stvarno vrlo čudan kriterij i nejasan u stvari, jer svako ko ima dijabetes imao je nekada hipoglikemiju u bolničkim ili kućnim uvjetima, jer to je naša maltene svakodnevica i sad da li će Ana morati trčati u bolnicu kad joj šećer bude 2,5 da bi dobila senzor, kako to se uopće tehnički će rješavati, meni stvarno nije jasno. Evo ga. Umjesto da se oboljele podržava i potiče na što bolju i dugoročniju regulaciju bolesti, kaže, naše zdravstvo paradoksalno radije ulaže u skupo liječenje. Eto, ipak je ostalo puno nejasnoća, ne samo gospođi Ropar, nego i ostalima, pa tako vjerujem i mnogima od vas. Slobodno pitajte, želite li nešto više doznati i o ovoj bolesti, jer u ostalom ne samo da rješavamo probleme, pokušavamo i educirati. Zato mi je drago da je sa nama danas profesorica doktorica Lea Smirčić-Duvnjak, predstavnica Referentnog centra za dijabetes Vuk Vrhovec. Dobar dan, dobrodošli. Sa nama je i gospodin Davor Skeleđija, koordinator inicijative Za život s manje boli. Lijepi pozdrav. I nadam se da nas u Splitu čeka gospodin Davor Bučević, član izvršnog odbora Hrvatskog saveza dijabetičkih udruga. Gospodine Bučeviću, lijep vam pozdrav. Lijep pozdrav i vama i gostima u studiju iz Splita. Sad se ovdje nameće odmah prvo pitanje. Negdje sam pronašla podatak da oko 4,5 milijarde kuna izdvajamo iz proračuna kako bismo zapravo liječili komplikacije dijabetesa. S ove pak strane govorimo o prevenciji koja je na neki način ipak u ovom slučaju nedostatna. Koliko je upravo ta dobra regulacija dijabetesa važna za prevenciju i bismo li na taj način mogli ispriječiti brojne komplikacije? Apsolutno. Što se tiče izdvajanja Zavoda za zdravstveno osiguranje za liječenje dijabetesa, od tih 4,5 milijarde kuna 88% otpada na liječenje komplikacija. Iz toga logično slijedi da je bolje održavati dobru regulaciju glikemije u cilju sprječavanja komplikacija. Jer upravo na komplikacijama, kroničnim komplikacijama šećerne bolesti koje pogađaju velike i male krvne žile, počiva glavni značaj ove bolesti. To su stanja od kojih ljudi oboljevaju, ali nažalost i umiru. Dakle, dijabetičke komplikacije nikad dovoljno govore o njima. One pogađaju male i velike krvne žile. One su glavni uzrok sljepoće u razvijenim zemljama svijeta. 40% bolesnika koji su na kroničnom programu hemodijalize ima upravo dijabetičku nefropatiju. One su uzrok neuropatije, uzrok su oštećenja velikih krvnih žila koje dovode do komplikacija kao što su akutni infarkt miokarda, kao što je moždani udar i isto tako jedna poglavito važna komplikacija čija je kompleksna etiologija vrlo kompleksna je dijabetičko stopalo. Dijabetičko stopalo je najčešći uzrok netraumatskih amputacija ekstremiteta u cijelom svijetu. Što mi možemo napraviti da bismo spriječili, ako ne razvoj, a onda barem napredovanje, odnosno progresiju tih kroničnih komplikacija, je održavanje dobre glukoregulacije. Naravno da svako novo sredstvo tehnološko koje će nam omogućiti bezbolan način samokontrole je nešto čime ćemo postići dobru glukoregulaciju. I sad ćemo malo pojasniti, evo gospodine Skeleđija i vi na svom osobnom dijabetičkom iskustvu se možete nekako vratiti u vrijeme kada ste to radili na klasičan način i kada vam ipak taj napredak tehnologije pomaže. U čemu je razlika? Pa evo, razlika je upravo u imenu inicijative Za život s manje boli. Dakle, mi definitivno nećemo živjeti bez boli i dalje nam ostaje uzimanje injekcija i mjerenje, određeno mjerenje glukoza u krvi, ali će te boli biti puno manje. Dakle, mi ćemo bezbolno moći mjeriti 1440 puta dnevno razinu glukoze u međustaničnoj tekućini. I to je razlog zbog kojeg je inicijativa i pokrenuta. Razlog je taj što je ogroman interes kako pacijenata, tako i javnosti, pa dobili smo podršku i premijera Republike Hrvatske, predsjednica Republike Hrvatske je sponsor, odnosno
pokrovitelj inicijative. Želja nam je da što duže i zdravije živimo, kako bi sami imali što veću kvalitetu života, a indirektno onda i uštedili neke novce HZZO-u na skupim dijabetičkim komplikacijama. Prije nego što još jednom raščlanimo što kažu nove odrednice i kako će biti od 1. lipnja, možda da u praksi pokažemo, evo tu nam je gospođa profesor, da vidimo ili s vašom koncentracijom šećera u krvi sve u redu. Kako to izgleda, kako izgleda senzor, gdje ga imate? Vidjelo se jako lijepo i u prilogu od gospođe Sami, odnosno njezine kćerke. Ja isto imam taj senzor, to jest da budemo maksimalno politički korektni, ja sam uzeo drugi konkurentski senzor koji se zove Dexcom, ovaj je Abbott Libre. Taj senzor znači konstantno se nalazi u mom potkožnom tkivu, s tim da je to vrlo tanka i fleksibilna nit, dakle nema nikakve opasnosti za mene. Kako očitavate razinu? I sada ono što mogu napraviti je praktički samo pogledam na mobitel. 7-8, gospođo profesor. Uzbuđenje od emisije. Da je uzbuđenje i da je postprandijalno, ili tako, nakon jela, zadovoljavajuće. Da. Sad ćemo do Splita, do gospodina Bučevića. Evo čuli smo s kojim to i kakvim uvjetima jedna grupacija osoba kojima će ova tehnološki napredak osigurati bolju kvalitetu života mogu računati da će i financijski dobro proći, odnosno da će u potpunosti Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje financirati njihov senzor. No, gospodine Bučeviću, nastojanja su bila jako velika, interes zasigurno velik, pregovaranja puno. Kako je tekao sam proces, čime vi u Hrvatskom savezu dijabetičkih udruga ipak niste zadovoljni što se ovog ishoda tiče? Pa dobro, u svakom slučaju inicijativa koja je pokrenuta, a u suradnji sa naravno Hrvatskim savezom dijabetičkih udruga kao jedinstvene mreže 54 udruge osoba sa šećernom bolesti u Republike Hrvatske dala je rezultat. Naravno, ta definicija zapravo hospitalnih uvjeta malo nas muči. Hospitalni uvjeti bi trebali značiti u bolnici, a mi mislimo da ne. To može biti vjerojatno i u dnevnoj bolnici. Može li to biti kod liječnika obiteljske medicine dokazana hipoglikemija? I ne bi volili da se oko tih banalnih sad stvari cijelo ovo odlično postignuće i uistinu moramo izraziti jednu zahvalnost i HZZO-u da je donio ovu odluku, da se to raspline i da zapravo implementacija te cijele priče bude loša na terenu. Moram reći da mi zapravo znamo da implementacije naših dobrih zakona, pravilnika i svega uvijek se negdje pogube ili drugčije tumače od ministarstava do ambulante, sad bilo di, evo ovdje u Dalmatinskoj Zagori, na Visu ili u Baranji ili bilo gdje drugo. I zapravo taj protokol mogućnosti dobivanja na vrlo jednostavan način onih koji zadovoljavaju uvjete mora biti jednak svugdje. Znači i u Zagrebu i u, spomenuo sam Baranju ili u Osijeku ili negdje drugo. Evo, mi se nadamo da tu neće doći do nekakvih obstrukcija, iako, eto tako, iskustvo nas uči kroz ovih, a ja sam u toj priči već pola stoljeća od svog skoro rođenja, a i u ovim protokolima, donošenje protokola, iskustvo nas uči da ipak moramo biti pripravni na razne različita tumačenja istih stvari od različitih ljudi, a time i sustava. Neće li to uvelike otežiti, ako ne i onemogućiti primjenu? Ja ću još jednom korektnosti radi, ako smo čuli jedan dio i u našem uvodnom prilogu, spomenuti da smo dobili odgovor iz Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje vezano uz ovu temu. Evo, oni kažu, s obzirom da se dostupnost novih pomagala putem potvrde na teret sredstava obveznog zdravstvenog osiguranja očekuje tek od 1. lipnja. Dakle, nemaju običaj komentirati uvođenje novih pomagala prije nego što počne njihovo propisivanje osiguranim obvezama, pa je to razlog zašto su se zahvalili na današnjem gostovanju. Ali ja ću još jedno spomenuti, dakle, pravo na uređaj od 1. lipnja za neograničeno skeniranje razine glukoze u međustaničnoj tekućini utvrđeno na temelju stručnih preporuka i kriterija koji su navedeni u popisu pomagala, a prema kojima će pravo moći ostvariti osigurane osobe koje boluju od šećerne bolesti u dobi su od 4 do 18 godina, trudnice, slijepe osobe i bolesnici koji su na intenzivnoj terapiji inzulinom, 4 i više doze inzulina ili inzulinska pumpa s dokazanom hipoglikemijom u hospitalnim uvjetima, a uz preporuku specijalista dijabetologa iz KBC-a Zagreb, Sestre Milosrdnice, KB Dubrava, Sveučilišne klinike za dijabetes Vuk Vrhovec, KBC Split, KBC Osijek i KBC Rijeka. Vratimo se ovim hospitalnim
uvjetima. Različita tumačenja, evo ja imam 3 sugovornika, pa molim svakoga od vas da nam pojasni, evo najprije profesorice Smirčić-Duvnjak, što bi bili po vama hospitalni uvjeti? Gledajte, kao prvo je jako dobro da se Libra konačno pojavila na našem tržištu i ona će barem jedan dio naših bolesnika ličiti onog bolnog pikanja, kako to pacijenti kažu, svakodnevnog. E sad, pretpostavljam da je ova malo možda nemušta formulacija u hospitalnim uvjetima svakako napravljena iz tog razloga da se ograniči masovna uporaba. Zato vam je i napisano da se to prvo veže za velike centre za koje se predmnijeva da imaju iskustva, dovoljno i znanja o tome kome primijeniti. I evo srećom pokrivaju cijelu Hrvatsku. Tako, i oni pokrivaju cijelu Hrvatsku i naravno da će to biti sad predmetno daljnjih konstruktivnih dijaloga, nadam se, između struke s jedne strane, udruge pacijenata i HZZO-a. Dakle, ja ne bih poantirala baš to. Sigurno se ne radi o činjenici da treba netko biti hospitaliziran u bolnici da bi mu se dokazala hipoglikemija, nego ovo što je profesor Bučević poantirao, vjerovatno se misli da ta hipoglikemija mora biti dokumentirana od strane stručnjaka u hospitalnoj ustanovi. Evo, gospodine Skeleđija, što vi kažete? Pa evo, to je muzika za moje uši. To i mi tvrdimo, znači hospitalni uvjeti nisu hospitalizacija. Dakle, ako neko to poistovjećuje, taj griješi. I u tom smislu ja mogu reći da je HZZO napravio relativno pametnu stvar, znači želi spriječiti da se baš masovno krene sa tom opremom, jer ona nije jeftina. Znači, bačena nam je, nazovimo to tako, jedna administrativna prepreka. Ali ono što je ključno, kad već smo dobili tu administrativnu prepreku, da ona bude visine pola metra, a ne 2 metra. Znači, ako se neko želi potruditi oko svoje bolesti, ako ju želi kontrolirati što bolje, želi doći do tog Libra, on mora preskočiti prepreku od 2 metra, od pola metra, a nikako onu od 2. I vi ste svjesni činjenice da ne možemo zadovoljiti 100% potreba. Tako je. Tako je. Svjesni smo činjenice da će ta tehnologija pasti. Pa doći će i konkurencija, evo koju sam sad pokazao jednog dana, i samim tim će ona postati dostupnija sve većem broju pacijenata. Ali nikako ograničiti to na ljude koji moraju doći u bolnicu, koji moraju tamo pasti u nekakvu hipoglikemiju, to je suludo, to ne postoji nigdje na svijetu i trudimo se da ne bude ni kod nas. A ono što bi naveo kao primjer je inzulinska pumpa. Znači, to je jedan proizvod koji je još kompliciraniji i još složeniji od Librea. Za njega nikome ne pada na pamet da nas tjera u bolnicu. Iako je takav kakav je. Zašto? Zato što je to skupo i glupo. I nadamo se da se neće desiti da sad s jednim uređajem koji je za malo širu populaciju i malo povoljniji, da se neće desiti da zbog toga moramo ići u bolnicu. Jer danas nekome dobiti bolovanje godišnje i tako dalje isto nije lako. Samo zato da bi zadovoljili jedan birokratski uvjet koji, opet kažem, postoje razlozi za njega i imamo razumijevanja ako je imalo korektan. Idemo se, gospodine Vučeviću, vratiti izrazu eksplozija dijabetesa. Evo, nažalost, pošast u istinu. Čuli smo na početku emisije 82 novo detektirana, da tako kažemo, dnevno u Hrvatskoj bolesnika. Je li u istinu prevencija i oblik i način prevencije koji se danas provodi u Hrvatskoj učinkovit i bismo li boljom prevencijom, boljom primjenom mogli smanjiti i ove velike troškove koje je, evo, apostrofirala i profesorica Smirčić-Duvnjak kad je riječ o liječenju komplikacija? Pa ja osobno mislim da je motivacija broj 1. Znate, kad mene neko pita čim ste se vi vodili kroz tih vaših skoro 50 godina življenja s dijabetesom, onda ja uvijek kažem na prvom mjestu motivacija, na drugom mjestu pravilnija prehrana, na 3. mjestu fizička aktivnost i na 4. mjestu tek terapija. Jer ako vi ove 3 stvari ne radite svaki dan kad se dignete, od motivacije, pravilnije prehrane, tjelesne aktivnosti, vi možete uzeti 100 litara inzulina, možete imati 100 inzulinskih pumpi, 100 inzulinskih ovih Librea aparata za mjerenje, vama šećeri neće biti dobro regulirani. Ovo je izvrstan iskorak i radi i preko ove Libre, ali i za aparate, što je pokazao gospodin Skeleđija, za korisnike inzulinskih pumpi, koji također smo ovom odlukom dobili pravo na CGMS sustave za inzulinsku pumpu, znači koja je vezana na inzulinsku pumpu. Znači, pacijenti koji imaju inzulinsku pumpu također mogu stalno, im se očitava vrijednost glukoze u krvi na ekranu inzulinske pumpe. To su ta 2 postignuća sada što smo napravili. To je odlično da bi se ljudi motivirali.
krvi. Jer ako vi možete uzeti taj senzor i napraviti, preći preko uzeti aparatić, preći preko senzora i napraviti očitanje i to ako vam treba 10, 20, 30 ili šta je Davor rekao 1000, ne znam koliko puta dnevno, onda vas u tom momentu to motivira da postupate u odnosu na stanje šećera koji je očitan. Je li to znači da ćete uzeti 1, 2 ili 3 jedinice inzulina da bi taj šećer možda smanjili ako je visok, ako je nizak da morate nešto pojesti. Evo, ta motivacija trenutna skeniranjem, čestim mogućnošću skeniranja vrijednosti šećera u krvi zapravo po meni najveći benefit ove priče. Onda se neće dokazati, onda će, pretpostavljamo, manje se događati i u jednoj budućnosti ćemo imati manje ovih troškova, komplikacija o kojima je govorila profesorica Dunjak i ovim svim komplikacijama koje nažalost dolaze. Ali danas neko sa dijabetesom, uistinu ko danas ima dijabetes, u sve ove mogućnosti kontrole i samo kontrole uistinu može motivirano odnoseći se prema toj svojoj bolesti, ja ipak mogu tvrditi normalno proživjeti život, makar ga dobiju u tako ranoj dobi. A ne znamo što nas budućnost nosi, ko zna. Možda ćemo za 10 godina imati nekakve inzulinske pumpe koje će same očitavati, same izlučivati. Evo sad kao da imamo tehnologiju kojom vi meni čitate misli, iako smo na relaciji Zagreb-Split. Upravo sam htjela pitati... Upravo sam htjela pitati profesoricu Smirčić-Duvnjak. Volimo se uspoređivati sa, pod navodnicima, razvijenijim zemljama. Pa evo sada smo vidjeli što nam tehnologija nudi kada je očitavanje u pitanju. Vjerujem da i vama kao specijalistu puno bolje kada dobijete grafikon od 1400 očitavanja nego recimo 4 trakice odrade svoje pa imate samo 4 dnevno. No, što današnja tehnologija, ona vrhunska u svijetu, nudi? Imamo li i uređaje koji odmah i apliciraju potrebnu količinu ili imamo još uvijek samo razinu mjerača? Pa mi imamo ovo što vam je Davor govorio, imamo znači inzulinske pumpe, one su najbliže tome što se do sada napravilo da se imitira ono što se fiziološki u organizmu događa. Šta se fiziološki u organizmu događa? Da naša gušterača otpušta upravo onoliko inzulina koliko je nama potrebno. Dakle, ona pažljivo slijedi koncentraciju šećera u našoj krvi. Kako se sad dolazi do inzulinske pumpe? Inzulinska pumpa, evo tu Davor ima iskustva i praktičnog i osobnog iskustva, ona zapravo kontinuirano otpušta bazalnu koncentraciju inzulina, ali ta koncentracija inzulina se može naštimati. To znači da vam može, primjerice, ako Davoru treba u ovom periodu od ponoći do 4 sata ujutro, možda malo više ili malo manje inzulina. Dakle, to se sve može programirati. Uz to, bolesnici daju sebi svaki dan bolusnu dozu inzulina. Što to znači? To je ona doza koja se mora dati da se pokrije obrok. I sada pacijenti su naučeni kako da zapravo izračunaju na temelju količine ugljikohidrata koje će unijeti svoju dozu inzulina. A plus toga oni imaju mogućnost korektivnog davanja inzulina. I na taj način se zapravo omogućuje da se tijekom 24-satnog perioda postigne što bolja regulacija. Odnedavno postoje i ovi uređaji kontinuiranog mjerenja koji se razlikuju, doduše, mi smo malo skrenuli sa teme od ovog Freestyle Libre o kojem danas govorimo, jer to je nešto sasvim drugo. Ovi uređaji su poglavito namijenjeni osobama koji imaju inzulinsku pumpu. One kontinuirano mjere i one imaju alarm kojim vas upozoravaju da li je vrijednost šećera niska ili visoka, što je jako dobro. Zamislite si kad neko spava ili ima noćne hipoglikemije, sa kakvim strahom odlazi na počinak. Kada govorimo o tome, moramo to razlikovati ovih sustava Freestyle Libre, jer taj sustav Freestyle Libre, on će vas obavijestiti o vašoj koncentraciji glukoze, ali samo ako vi napravite ovo mjerenje. Potrebno je očitati. Dakle, vi čitačem morate preći preko senzora, bezbolno, nema pikanja i dobit ćete svoju koncentraciju glukoze uz jednu strelicu koja vam pokazuje trend. Da li ta koncentracija glukoze ide prema visokom ili prema niskom. Međutim, u koja je razlika? Vi možete izmjeriti svoju koncentraciju jedino ako pređete preko čitača. On vas neće sam upozoriti, vaša koncentracija glukoze ide prema niskim vrijednostima. I sad, u tom kontekstu treba uzeti u obzir i treba promatrati ovu odluku HZZO-a. Na primjer, bolesnici koji ne prepoznaju hipoglikemije, a takvih ima, poglavito među osobama na intenziviranoj terapiji koji imaju šećernu bolest tipa 1, za njih nije najbolje rješenje Freestyle Libre.
Zato što je za njih je rješenje ovaj kontinuirani mjerač glukoze koji će ga upozoriti na hipoglikemiju. I to je vjerovatno jedan od razloga zašto se sada u ovim početnim koracima želi malo ograničiti moguća masovna i možda nekritična primjena Freestyle Libre. Iskreno vjerujem pod paskom struke. Apsolutno, da. 6111 211, pozivni za Zagreb 01. Izvolite, vrijeme za vaše pitanja. Dobro jutro. Halo. Izvolite, dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam dijabetičar oko 30 godina, imam dijabetes tipa 2. No, međutim, moj problem nije učestalo pitanje i mjerenje šećera, već mi je problem što dobivam samo jednu trakicu dnevno, a da bi regulirao šećer morao bi mjeriti barem 2 do 3 puta dnevno. Jednom si dajem inzulin navečer i ujutro injekciju viktoze i preskupi su mi ti lijekovi. Od 1.3. viktozu plaćam za mjesec dana oko 200 kuna me dođe i Sinjardi 130 kuna, to mi je strašan financijski trošak od mirovine koja iznosi 2100 kuna. Hvala vam lijepa, razumjeli smo dakle i trakice i cijena lijeka. Javljaju mi da ima još telefona, pa evo primimo još jedan poziv. Izvolite, dobro jutro vam želimo. Dobro jutro. Jesmo u eteru? Jeste, izvolite. Dobar dan, još jedan puta pozdrav svima u studiju. Ja sam slijepa osoba, dijabetičar sam, 64 godine imam, meni je najbliže Karlovac, kada dole idem. Pa me zanima, da li imam ja pravo, doktor je pitao, na pumpu. Ali veli, kaže da na pumpu nemate, samo to tip 1 ima. Sad ja ne bi mi mogli pomoći, obrazložiti sad kad to dođe na snagu. Da li imam pravo na to i na koji način? Hvala vam lijepa. Problem je malo Hvala lijepa na pitanju. Evo, gledajte, svakako ćemo zamoliti profesoricu Smiričić-Đumnjak da vam odgovori. No, gospodine Skeleđija, jesu li uz vašu inicijativu za život s manje boli bile možda i ovoga tipa nekakve inicijative u smislu da se možda neki određeni lijekovi učine pristupačnijima ili na koncu konca svi smo svjedočili ovoj borbi s brojem trakica. Dakle, tu na neki način ipak situacija nije onakva kakvu biste osobe s dijabetesom željeli. Tako je, pa recimo krenimo s pozitivnim. Djeca koja su uvijek prioritet, ona danas imaju već pravo na jednu lijepu količinu godišnjih trakica za krv, to je 2500. Tu inicijativu također su dobrim dijelom odradili pacijenti prije nekoliko godina. To je Zagrebačko dijabetsko društvo imalo inicijativu da se toj djeci povisi broj trakica. Jedna od naših želja je bila naravno da onda nakon određenog vremena i odraslima taj broj naraste. Mi imamo pravo samo na 4 trakice za krv dnevno, što je bez ovakve opreme premalo. Nažalost, to se nije desilo. Znači, neki napreci koji bi nama bili značajni se nisu desili dok se evo ponovno nije desila ova inicijativa gdje smo sad krenuli sa tih trakica na nešto drugo. Definitivno se previše toga plaća. Znači sve više i više ta A i B lista lijekova služi kao podloga HZZO-u da nešto što je bez doplate pređe u doplatu. Ono što i struka traži, a i mi, jednostavno da se prate ti rezultati liječenja. Znači ako se nekom i taj Libre pokaže ili Tresiba ili Viktoza, rekao gospodin, ako se pokaže korisna, ako je neko ostvario nekakav napredak u svom liječenju, pa dajmo onda to besplatno, stavimo još mašnicu crvenu na taj lijek i reci HZZO kaže evo koristite ju, molimo vas koristite jer ste ostvarili nekakav uspjeh, a s tim uspjehom ćete nama ostvariti uštede u budućnosti. To je priča koju želimo potencirati. Razumljivo. Evo, vratimo se drugom našem gledatelju. Čuli smo. Izvolite. Samo komentirati. Na neki način je prvi naš gledatelj dodirnuo jednu bolnu točku, a to je činjenica da su nedavno lijekovi, kao što je, mislim da je spomenuo upravo Viktozu, prešli sa A liste na B listu i uzrokovali ovu nadoplatu. Ona nije toliko velika, ona se sad nešto smanje, mislim da je negdje 80 kuna mjesečno, ali i to je puno. Ali za malu i nisku mirovinu sve je jasno. Sinjardi se plaća oduvijek, bila je nadoplata, međutim, o čemu se radi? Radi se o tome da gospodin ima vrlo, vrlo suvremenu terapiju i jako dobru terapiju, jer lijekovi kao što su Viktoza i Sinjardi su jedini lijekovi koji imaju dokazanu kardiovaskularnu protektivnost u dijabetičkih bolesnika temeljem rezultata dviju velikih kontroliranih kliničkih studija. Prema tome, gospodin ima jako dobru terapiju i možda je činjenica da je još uvijek naš zavod nije prepoznao, jer je to prilično novo, da mi
slijedimo svjetske trendove, trudimo se. Kombinacija Victoza, to su agonisti GLP-1 receptora sa inzulinom i sa tim SGLT2 inhibitorima koje je spomenuo, pa ja vjerujem da će se i tu dati malo pregovarati jer je potrebno da takva terapija saživi možda nekoliko godina u praksi pa da se onda ide prema nekakvom konstruktivnom dijalogu u cilju i povećanja broja traka. Mogu li vas samo kratko, na kraju smo emisije zamoliti, evo gospodin kaže da bi se trebao obratiti u Karlovac, dakle gdje bi on mogao dobiti informaciju o inzulinskoj pumpi? Informaciju o inzulinskoj pumpi može dobiti u Karlovcu, međutim je sistem takav da se mora javiti u ustanovu kojoj Karlovac gravitira. Ako Karlovac, jer smo mi podijeljeni županijski, vjerovatno Karlovac može čak gravitira Zagrebu, ne znam. U Zagrebu postoji nekoliko centara u kojima se može ugraditi inzulinska pumpa, ali evo ja pozivam gospodina, svi pacijenti su dobrodošli u sveučilišnu kliniku Vuk Vrhovac koja je konačno referentni centar i tu je za sve bolesnike. I tamo će dobiti informacije. Nadam se da nas je čuo naš gledatelj. Za kraj, gospodine Bučeviću, evo u zadnjoj smo minuti, ali evo vrlo kratko nismo se dotakli nečeg vrlo važnog. Ovdje smo čuli inicijative oboljelih koji su se na neki način udružili i mijenjali stvari na bolje. Što je uistinu s nacionalnim programom zaštite od šećerne bolesti? Evo, vrlo kratko, je li on još uvijek živi s obzirom na to da je godina do 2020. Da, on živi na papiru trenutno jer evo u 2017. i 2018. godini nije bilo sastanka vezan za provedbu tog nacionalnog programa. U 15. godini je bilo 5 sastanaka, u 16. 2. Ja sam isto član jednog povjerenstva koji zapravo i vodim jedan dio tog povjerenstva. Vodim povjerenstvo koje bi trebao davati smjernice i razgovor između obiteljskih liječnika, primarnih znači i specijalista, dijabetologa da dogovore zajedničke protokole ko na kojem nivou radi i dokle će znači obiteljski liječnik pratiti dijabetičara, dokle to treba preuzeti dijabetolog, specijalist. Eto, 2 godine se nismo sastali, pa evo poziv Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo da nacionalni program koji završava 2020. da organizira te sastanke i nastave dalje. I da pronađemo odgovore na brojna pitanja koje su ostala u zraku i u današnjoj rubrici imam problem. Na kraju smo samo vrlo kratko. Samo jedno pitanje. Ja bih volio ovdje naglasiti jednu priču. To nema veze sa mnom osobno. Naime, ja sam bio član povjerenstva za medicinska pomagala HZZO-a i kako sam imenovan, a ne znam ni sam kako, tako sam i razriješen, a da ne znam sam ni kako, upravo pred završetak ovih inicijativa. Bio sam jedini predstavnik svih pacijenata Hrvatskog takvom povjerenstvu. Pa ćemo onda, s obzirom da smo na samom kraju, vama hvala lijepa, evo moramo poštovati minutažu. Svakako vaše gostovanje za ubuduće dogovoriti, ali kada nam bude u jednoj od ovih naših udobnih fotelja i netko iz HZZ-a i naravno onih koji će znati odgovoriti zašto se to dogodilo. Dragi moji gosti, hvala vam lijepa, vama hvala na pozornosti, ostanite uz Dobro jutro Hrvatska.